Danas je poseban dan ne samo za vas i vašu obitelj, nego i za cijelu Hrvatsku vojsku, za našu domovinu. Danas slavimo vaš uspjeh koji je rezultat vašega truda i posvećenosti zadaćama. Prošli ste kroz sve izazove kadetske obuke i školovanja, te ste zasluženo došli do trenutka kada ćete dobiti časničke činove i preuzeti svoje prve časničke dužnosti. Dodjela časničkog čina nije samo puka formalnost, već simbolizira i vaša dosadašnja postignuća kroz školovanje i kroz obuku, ali također simbolizira preuzimanje velike odgovornosti. Vi ste najbolje što Hrvatska država ima. Oružane snage i Hrvatska vojska koja je stvorila ovu državu, kada smo sami krenuli bez ičije pomoći, tada, u to vrijeme 90. godina, uspjeli smo pobijediti tada nadmoćnog neprijatelja, bez naoružanja, bez opreme, bez znanja vojnoga, vođeni samo željom za samostalno i neovisno Hrvatsko. U tome smo uspjeli. Vi ste danas ovdje, vi ste danas jamac sigurnosti, da nikad više ne moramo ići u one ratove, da ne moramo više slati mlade ljude na prvu frontu, da ne moramo više ići polagati vijence na njihovim spomenu dužnosti. Zato je vaša uloga ogromna i zato je kažem da ste vi najbolji što Hrvatska ima. Ovo nije posao koji vi radite, ovo je poziv. Ovo ste osjećali u sebi i zato ste danas ovdje uniformirani, hrvatskog vojnika.